sam Kristina i dolazim iz župe Svetog Leopolda Mandića. Kao što vidite, od danas možemo u našoj župi omogućeno nam je korištenje svete vode pri ulasku i izlasku iz crkve. Ovo je rješenje koje smo mjesecima detaljno razvijali i ovo je rezultat toga. Ideja je došla tako što smo kao što li svim vjernicima nedostajao taj simbolički znak. Sretni smo da smo razvili ovo rješenje, radost svim vjernicima. Obzirom na ova čudna vremena sa virusom i COVID-om, dobro je da su se našli pametni ljudi u našoj župi i da žele naći i rješenje za ono što je župljanima i ljudima, vjernicima koji ulaze u crkvu toliko potrebno, a to je blagoslovljena voda. Ja sam zahvalan na dobroj ideji, ta ideja je realizirana na ovaj način. Bogu hvala da ljudima sada dostupno svetu vodu kada ulaze u crkvu, da se mogu prekrižiti i blagosloviti, znak sjećanja na krštenje i pripadnost u crkvi i zajednici.